U nastavku za Bosanski vjesnik govori profesor dr. Darko Tomašević, dekan Katoličkog bogoslovnog fakulteta. Naša novinarka Adna Ganibegović razgovarala je s profesorom Tomaševićem o značenju Uskrsa, dobru u ljudima, ljudskoj vezi s Bogom. Dobar dan, poštovani profesore. Danas razgovaramo sa vama. Vi ste dekan Katoličkog bogoslovnog fakulteta Univerziteta u Sarajevu, profesor dr. Darko Tomašević. Prije svega pričamo o ovom lijepom blagdanskom duhu, o Uskrsu. Prije svega, sretan vam Uskrs. Hvala lijepa na pozivu. Sretan Uskrs svim onima, svim gledateljima, katolicima koji danas slavi Isusa Uskrsnuće. Evo pričamo o Uskrsu. Kakav je to poseban uskršnji duh? Dakle, Uskrs je najveći ili i najvažniji kršćanski blagdan. Mi kao onako i vjernici, a i oni možda dakle koji nisu tako vjernici, onako recimo svijet koji gleda iz neke vjerske perspektive, uglavnom možda smatra Božić kao nekako blagdanom gdje je onako veselo, drago, slavi se rođenje, atmosfera je onako, ne znam, ima snijega, kite se borovi. Tako da nam recimo nekako ljudski bliži je blagdan Božića. Međutim, kad se teološki gleda, Uskrs je najvažniji blagdan u kršćanstvu. Zbog čega? Zbog činjenice, dakle, evo, hajmo malo onako plastično govoreći, samo rođenje Isusovo ne bi imalo nikakvog značenja ili imalo bi malog značenja da čovjek koji se rodio, Bog, da nije na križu i svojim uskrsnućem otkupio svijet. Znači, sam život Isusov ne bi dobio svoju puninu da nije bilo ovoga završnog dijela, a to je da je iz ljubavi dao svoj život, poklonio ga za ljude i svojom mukom, smrću i onim što danas slavimo, dakle uskrsnućem, zagarantirao vječni život i nama. Svi mi ljudi, dakle cilj našeg života jest, mnogi ljudi žele nekako biti mladi, zašto se koriste, hajde recimo tako neke kreme za pomlađivanje, zašto nas stavljaju za ideal nekako mladost, ljepotu. To je unutarnja potreba da koja izlazi iz nas, želimo biti trajni, želimo trajno živjeti. Isusovim uskrsnućem, dakle, dobili smo taj trajni život. Trajni život koji nećemo živjeti ovdje na zemlji, nego kao ljudi koji smo sastavljeni od duha i od materije, živjet ćemo u vječnosti. I stoga je Isusovo uskrsnuće teološki najvažnije, jer da nije bilo toga uskrsnuća, naš bi život sa smrću propadao. Nestajalo bi ga, ne bi bilo od njega više ništa. A Isusovim uskrsnućem, rekao je, zagarantiran je život i nama. I stoga je to teološki najvažnije. Uskrs ima dosta simbolike u sebi. Zašto su jaja i zec simbol Uskrsa? Dakle, budući da je sama činjenica uskrsnuća je najtemeljna, ali i najveća tajna postojanja ili same vjere. Činjenica, dakle, da iz smrti, da smrt nije kraj, nego da je to početak novoga života, nama, ljudima, jednostavno teško shvatljiva. Ono što je nestalo, ono što je umrlo, što je propalo, da će to ponovno živjeti je logički, razmišljajući, jednostavno teško shvatljivo. Upravo iz te činjenice, dakle iz perspektive te činjenice, ljudi su pokušavali nekako naći neke simbole koji žele reći, ok, da ta smrt nije smrt, da iz nekih simbola, iz nekih slika se sebi dočara da to nije kraj. Zbog toga, prije svega se, dakle, u kršćanstvu jest simbol uskrsno jaje koje, kad ga pogleda onako čovjek na izvana, izgleda kao nešto mrtvo, kao neki kamen, kao nešto što u sebi nema života. Međutim, znamo, dakle, iz toga jajeta se dođe život. Dakle, izleže se pile i postaje život. Dakle, posebno taj onako simbol kada puca i u uskrsnome vremenu gdje imamo Isus iz groba, puca grobni kamen, otvara se kameni grob, nestaje i Isus izlazi živ. Tako je, dakle, i kroz jaje, tu simboliku, kad se pile leže, razbija taj neki simbol, recimo kamena, toga mrtvila i dolazi novi život. Upravo radi toga, dakle zbog toga što je teško shvatljivo, ljudi su pokušavali naći neke slike koje će predočiti tu tajnu koja i dalje ostaje tajna. Dakle, ni najveći teolozi jednostavno ne mogu racionalno objasniti. To je, kako se kršćanstvo kaže, tajna vjere. To je misterij koji čovjek ne može reći, to nije matematička stvarnost, to nije, ne znam, nije neka biološka stvarnost, to je tajna vjere. To je tajstvo koje čovjeka, ako prihvati, garantira mu vječni život, ako ne prihvati, nema dioništva u tome.
Evo, djeca se nekako najviše raduju tim šarenim jajima, potrazi za jajima. To je nekako poseban događaj za djecu. Tako je. Dakle, kroz blagdan Uskrsa se događa, govorimo o životu, o vječnom životu. Djeca su mladosti ta koja je nekako, koja je i simbol, koja je i garancija života čovjekovoga života. Zašto je u svakome čovjeku nekako ta nutarnja potreba da ima potomstvo? Dakle, da želi nekako iza sebe ostaviti život koji traje. Nešto što s njime ne prestaje, nego dakle, kroz njega, kroz njegovo potomstvo, kroz njegovu djecu ide dalje. E, u tome smislu je i ovaj i Uskrs, ono što se povezuje jest nekako uvijek se želi nekako i uz djecu. Malena djeca koja su budućnost, koja jesu život, kroz koji će život, dakle, nastavlja se. Traganje za tim malim jajima i šarenilom je svakako i za njih jedan pokušaj da već od malena prolaze ili nekako se približavaju tome tajstvu, toj tajni. E onda, znači, raznorazni običaj, kao što je to sada skrivanje jaja negdje, prije, recimo, ovdje u našim područjima, na našim krajevima, to nije bilo toliko nekako izraženo, to je više bilo na nekom anglosaksonskom području. Međutim, prešlo i kod nas. Znači, sve ono što približava ovu tajnu, sve što nekako uvodi, sve što nekako dovodi do tajne Uskrsa je lijepo i privlačno i iz toga, dakle, djeca se normalno raduju tome životu, raduju se da su oni nešto našli, da su oni, dakle, dionici toga tajstva. A zašto se najkarakterističnija crvena boja jajeta? Postoji nekoliko tradicija što se tiče crvene boje i crvenih jaja. Naime, dakle, evanđelski izvještaji govore da je Marija Magdalena, dakle, prva bila koja je i po evanđelskim izvještajima ona je prva vidjela uskrsnoga Isusa. E sada, tradicija govori da je ona iz te činjenice, kao što sam malo prije spomenuo, da jaje simbol ili onako kad se na izvan pogleda nečega mrtvoga, neživotnoga. Tradicija govori da je Marija Magdalena u tome, nakon što je vidjela uskrsloga Isusa, nakon što je doživjela da više on nije mrtav, nego da je živ, počela je po Jeruzalemu govoriti ljudima da Isus uskrsnuo. Da nije mrtav, nego da je živ. Ljudi nisu vjerovali. I postoje nekako dvije tradicije, a možemo ih eventualno nazvati i legend, ovisno oko toga kuda čovjek na koju stranu naginje. Prema jednoj, dakle, tradiciji, ona kada je išavši kroz Jeruzalem vikala od radosti da Isus uskrsnuo, jedan trgovac koji je prodavao jaja kaže, ako je to istina, evo neka ova moja jaja postanu crvena. Budući da je bila istina, jaja su pocrvenjela. S druge strane, druga tradicija govori da je u tom navještanju Isusovog uskrsnuća i da Isus živ, da je otišla čak i do Rima. Da je otišla u Rim i rimskom caru Tiberiju je govorila da Isus uskrsnuo, da je živ. I kao simbol donijela mu je jaje i kaže, pokazujući mu jaje kao simbol evo smrti, da je iz njega živo u tome trenutku kad mu je dala, da je to jaje pocrvenilo, simbolizirajući, dakle, Isusovu krv koji je prolio, dakle, da je ta iz te krvi da je izašao život. I evo, to su onako tradicije, možda čak i legende, na koje se željelo nekako pokazati, dokazati ovu tajnu. Mi nju možemo samo kroz simbole, kroz neke slike prikazati, u nju nikada ne možemo u dubini prodrijeti. To su neke tajne legende koje čine Uskrs danas koji proslavljamo, koji štujemo i u kojim štujemo kao neku vrstu mira, produhovljenosti. Kažete vi u svojim nekoliko govora, Bogu posvećene osobe traže Isusa. Da, znači, temeljni cilj, ono što smo i malo prije govorili, ne samo Bogu posvećenih osoba, ne samo svećenika, ne samo, dakle, časnih sestara, oni koji su se posvetili Bogu, da je temeljni cilj jest pronaći Boga, doći do Boga. To je cilj i trebao biti cilj svakoga čovjeka. Kroz Bogu posvećene osobe, svećenici, časne sestri, dakle, druge osobe koje se posebno posvetile Bogu, možda na jedan intenzivniji način to pokušavaju ostvariti. Prije svega, dakle, i načinom života koji žive, gdje nisi, hajde recimo tako, previše zauzet ni nekim stvarima koje nas okružuju, ni s obitelji, ni sa djecom, ni sa nekim materijalnim stvarima, nego, dakle, sve to što bi moglo, a vrlo često nas, dakle, u životu te neke materijalne stvari odvode ili nekako sputavaju ili nas vode na krivi put, bez toga jednostavno čovjek ima mogućnost što više približiti se Bogu. Upravo radi toga je, evo,
i Bogu posvećene osobe jest svakako cilj približiti se Bogu. Jer, kao što smo i spomenuli, čovjek kad se približi Bogu, onda je najbliži i čovjek. Da, naravno. Kao što kažu, onaj koji je najbliži Bogu, onaj ko štuje bilo koju vjeru, da je taj čovjek dobar, da taj čovjek nikada neće poželjeti zlo nekome drugom. To je bit vjere. Upravo tako. Znači, srž vjere jest dobrota. Srž vjere jest u Bogu. Bog koji se u Novome Zavitu objavljuje, Bog koji je, dakle, ljubav i Bog koji se daruje, dakle, koji pokazuje dobrotu. Iz te činjenice, dakle, da je Bog sama Božja srž, sama Božja bit jest ljubav, jest dobrota, to je ono prema čemu čovjek mora težiti. Znači, savršenstvo, nikada nećemo doći do one potpune, dakle, do apsolutne ljubavi ili do apsolutne dobrote, ali ako čovjek sebi ne postavi cilj, ako ne ide prema tome, onda nikada neće ni doći do cilja, bez obzira koliko god neke stvari možda u životu sputavale dolazak do toga cilja. Znači, Bog koji je sama bit, koja je njegova bit, dobrota i ljubav, jest ono iz čega proizilazi i naš poziv da budemo poput njega. Uskrs daje smisao kršćanskoj vjeri. Tako je. Znači, kao što rekoh, dakle, bez uskrsa ovaj naš život ili kršćanstvo ne bi imalo svoju puninu. Kršćanstvo bi bilo, da nema uskrsnuća, moglo bi se reći da bi kršćanstvo bilo kao neke druge religije. Dakle, specifikum kršćanstva, specifikum upravo jest ta činjenica da je uskrsnuće. Sa time da Isus nije mrtav, nego da je živ. Znači, to je srž samog kršćanstva, diferencija specifika po kojoj se razlikuje od ostalih, ne znam, istočnih religija ili bilo kojih drugih religija koji u sebi ne sadrže ili nemaju tu dimenziju, dakle, vječnog, trajnog života i Isusa koji je živ, koji nije mrtav, koji je svojom dobrotom, svojom ljubavlju nad vladom. Mi kažemo da je Isus svojom mukom, smrću i uskrsnućem darovao nam vječni život. Međutim, dakle, u biti, Isus nam je svojom ljubavlju, a simbol te ljubavi jest njegova muka, smrt i uskrsnuće. Dakle, on je iz ljubavi prema čovjeku dao svoj život da bi mi mogli živjeti, da bi nas otkupio od grijeha i da bi nam darovao vječni život. Mnogo je priprema vezanih za uskršnji dan i za samu uskrs i za veliku uskršnju sedmicu. Jedna od njih je i sama korizma. Kako izgledaju običaji vezani za korizmu i koja je simbolika? Korizma je, dakle, vrijeme 40 dana priprave za sam uskrs. Kako se radi o uskrsu, dakle, blagdanu uskrsnuća, blagdanu života, gdje se razmišlja prije toga života, prije uskrsnuća, Isus je prošao, evo sada, u velikome tjednu, u neposrednoj pripravi za sam uskrs, se razmišlja o toj drugoj krajnosti, ne života, nego smrti, gdje je Isus i izdan, gdje su ga njegovi najbliži učenici, jedan od najbližih učenika ga izdao, gdje je bičevan, gdje je osuđen nepravedno, gdje su lagali protiv njega, dakle, gdje je dao, doživio ono što čovjek uopće ne bi očekivao da će doživjeti ni od svojih najbližih, ni od onih koji su, ne znam, oko njega. Isus je kroz to sve prolazio i upravo, dakle, razmišljajući o toj patnji, o toj muci. Korizma je vrijeme gdje se kroz nekako intenzivnije razmišljanje patnje, muke, želimo približiti Isusovoj patnji, približiti Isusovoj muci i toj muci dati smisao. U životu čovjekovome svatko od nas prolazi kroz patnju. Nema čovjeka bez križa. Nema toga ko nije doživio na ovaj ili na onaj način neku vrstu poteškoća, padova u životu, svega toga. E sada, dakle, ono što kršćanstvo, ono što nam Isus poručuje, jest da ta patnja, da ti križevi naši životni kroz koji prolazimo, neuspjesi, padovi, ogovaranje ili bilo što drugo, da tome dati smisao. Jer jedino preko patnje se dolazi do života. Dolazi se preko križa se dolazi do uskrsnuća. Jedna latinska poslovica to lipo kaže per aspera ad astra. Preko trnja se dolazi do zvijezda. Dakle, preko onih svakodnevnih naših patnji dolazimo do uskrsnuća. No, tim patnjama one nemaju same po sebi smisao, nego dakle, dati im smisao da je to samo jedna prolazna faza koja će dovesti do onoga konačnog, do uskrsnuća. Upravo radi toga, dakle, u tome nekome svjetlu jest i korizma, vrijeme gdje čovjek razmišlja o svim životnim problemima, nedaćama, mukama, križevima i gdje se na neki način, dakle, kao kršćani, ono što smo malo prije spomenuli, dakle, temeljni cilj kršćanstva jest biti što je moguće slični Bogu. E sada, kroz ove patnje, kroz korizmu, dakle, čovjek nekako svojim patnjama želi se približiti Isusu.
On je patio, on je dao svoj život, koliko ja mogu kroz te patnje biti bliži. Znači imam neki uzor koji mi je pokazao kako kroz patnje čovjek neće pasti, gdje ga neće patnja slomiti, gdje ga križ neće slomiti, gdje ga razočaranje neće slomiti, a mi smo ljudi takvi da vrlo često dakle, zapadnemo u neki pesimizam, jer je život takav. E sada, dakle, upravo u tome i cilj jest Uskrsa da pokaže da nas, da to, ta crnilo, da taj križ, da ta patnja nema zadnju riječ, nego kroz to da nas one očiste, da nas one pročiste, da kroz njih očvrsnemo da bi mogli doći i proslaviti Uskrs. Da, evo ja bi se nadovezala na jednu latinsku poslovicu, čovjek je čovjeku vuk. Tako je Isus, njegov učenik, bio, da kažem, vuk, ali on je pronašao vjeru u Boga. Dakle, mi trebamo u svakoj mogućoj situaciji biti dobri prema ljudima, ne gledati ko će kome biti vuk, kroz vjeru našu biti dobri prema ljudima, pružati neku ljubav prema svima. Upravo to. Mislim, to što ste spomenuli onako, čovjek vuk. Mi u životu vrlo često smatramo ako nam netko nešto učini nažao, da je to loše za nas. Međutim, evo i ovaj primjer koji ste spomenuli, dakle samoga Isusa, ljudi ne izdaju, dakle njegov najbolji Isusov najbolji prijatelj, jedan od njegovih učenika, najbližnijih suradnika ga je izdao. I to da se gledalo ili da se gleda samo ljudskim očima, to je katastrofa. Međutim, evo, i to je bio samo dio Božjega plana gdje se i kroz, recimo tako, tu neku katastrofu, nije bila katastrofa, nego je da nije bilo toga, ne bi bilo ni muke, ne bi bilo ni uskrsnuća, ne bi mi dobili vječni život. Znači, u tome smislu, to što čovjek nekada i prođe, ne treba gledati da je to kraj svijeta, nego u tome pronaći smisao, jer poslije toga dolazi svijet. Da, svako nosi neko svoje breme, ali uvijek je tu nada i vjera u Božju pomoć. Upravo tako. Svakako. Da se vratimo na korizmu. Korizma svakako ima neki način pripreme pred Uskrs. I znam da u korizmi postoje sedmice koje se zovu drugačije. Možete li mi to približiti? Da, dakle, što se tiče korizme, postoje, dakle, ima pet, recimo, sedmica koje su kroz u liturgijskoj godini približavaju na raznorazne načine. Dakle, imamo one od same bliže, recimo, priprave. Možda je najkarakterističnija ona koja je u neposrednoj pred sam nekako Uskrs, a to je takozvana cvjetnica. Naime, cvjetnica je 7 dana prije samoga Uskrsa, kada je Isus svečano ušao u Jeruzalem. Za vrijeme svojeg zemaljskog života Isus je propovijedao Božju ljubav, pozivao je na obraćenje. Ljudi su ga slušali, bili su oduševljeni njime i pred sam dolazak, dakle, evo, pred njegovu muku, on svečano na cvjetnicu ulazi u Jeruzalem. I evanđelisti u evanđeljima govore da je prilikom toga dolaska, ulaska u Jeruzalem, da su ljudi od oduševljenja klicali mu Hosana, sinu Davidovu, slavili ga kao Mesiju, kao izbavitelja, kao spasitelja, da su prostirali i svoje haljine, da su donosili zelene grančice, da su donosili cvijeće, sterali ispred njega, dakle iz oduševljenja, očekujući dakle doista spasitelja svijeta. Od radosti, od veselja. Upravo iz toga, na temelju toga evanđelskog izvještaja i crkva i dakle običaji su se stvorili takovi da se na taj dan kroz palmine grančice, kroz maslinove grančice, kroz cvijeće, ovisno o kraju u kojem se ima. Recimo, ja sam iz kraja gdje nema palmine grančica, gdje nema, ne znam, nije maslinove grančica, tako da su ljudi kroz cvijeće, budući da je Uskrs uvijek negdje u vrijeme proljeća, kad već počinje onako i cvjetanje i cvijeće, pa su onda dakle sa cvijećem slavili taj dan, sjećali se toga dana i raznorazni običaj, onda su, ne znam, ukrašavali česme, donosili dakle u crkvu, ovisno, dakle, željeli su pokazati, prikazati evo kroz ono što su imali, ono što će slijediti. Uskrs ima i nekoliko naziva, je li tako? Da, Uskrs ima više naziva. Dakle, zove se Uskrs prema uskrsnuću, ima Vazam, također Vazam znači je staroslavenska riječ, također se govori i o Pashi. Pasha je hebrejska riječ koja znači prolazak ili prijelaz, Pesah. Na temelju toga, znači, povezano je Stari Zavit i Novi Zavit, svakako čini jednu cjelinu, zove se Pasha zbog toga što su Židovi, Izraelci, u vrijeme egipatskog sužanstva, nakon što su bili u sužanstvu, Bog ih je izbavio i prolazak, dakle, kada je anđeo prošao kroz narod na vratima
izraelskih kuća je stavio znak krvlju da tu anđeo pomora smrti ne pobija židovsku izraelsku djecu, nego da samo Egipćane i nakon toga, dakle, oni izbavljenje. Dakle, iz toga simbol izbavljenja je blagdan Pashe, a kako je Uskrs izbavljenje, dakle Uskrs nije samo uskrsnuće, nije samo činjenica da Isus uskrsnuo od mrtvih, nego nas je on svojim uskrsnućem oslobodio, otkupio, izbavio nas je od grijeha i to je temeljna činjenica. Dakle, da nije samo uskrsnuće ili da čovjek samo gleda ja ću uskrsnuti, ja ću vječno živjeti, nego kroz uskrsnuće, dakle, imamo izbavljenje od grijeha, prolazeći ovom zemljom, svi se mi nakupimo prljavštine, svi se nakupimo grijeha, dakle, kroz uskrsnuće, Uskrs je simbol i ne samo simbol, dakle, Uskrs je činjenica da nas je Bog otkupio od grijeha. To nitko drugi ne može. Jedino nas Bog može osloboditi, oprati od grijeha. Ali ukoliko se mi pokajemo, je li tako? Svakako. Kojim se metodom računa dan nastupanja Uskrsa? Što se tiče Uskrsa, postoji i katoličko, recimo tako, pravoslavno računanje Uskrsa i samo računanje Uskrsa je pomalo, ajde recimo tako, zanimljivo, zato što se ide prema kalendaru lunarnome i određuje se vrijeme kada će pasti na Uskrs nakon, dakle, ovoga ravnodnevnice, što je, dakle, samo neko objašnjenje, malo je komplicirano da sada ne ulazimo u to, ali, dakle, prije svega, dakle, gleda se kroz činjenicu, dakle, mjeseca, mjesečevih mjena i sunca, gdje imamo, dakle, početak jednog novog života. Kao što rekao, Uskrs je u proljeće, gdje u biti taj jedan prijelaz iz mraka, iz tame, iz hladnoće, dolazimo u jedno novo svjetlo. I onda kršćanska, dakle, katolička i pravoslavna tradicija, malo različito ga slave, ali, dakle, uopće nije bitno sam datum Uskrsa, kao što ga ne slavimo, ni katolici, ni pravoslavci ne slave ni sam dan Božića i isti dan. I u biti, ako hoćemo povijesno, vrlo teško je odrediti danas, nakon 2000 godina, kojeg se točno dana Isus rodio. Ono što je bitno, dakle, jest činjenica da se to dogodilo, a sam dan, trenutak je, onako, recimo, sporedan i prilagođavao se da ljudima da ga mogu razumjeti. I evo, kao što rekao, to u 3. 4. stoljeću oni su gledali, budući da su više obraćali pozornost na mjesečeve mjene, na prijelaz mjeseca, su, evo, povezali Uskrs sa ovim mjesečevim mjenama. I sa cvjetanjem, periodom cvjetanja nekako. Kako cvjeta duh, tako cvjeta i priroda. Upravo to, jer je, dakle, uskrsnuće je simbol, kao što rekao, života, novog rađanja, jednoga novoga novine, ono što je kroz zimu bilo nekako mrtvo, hladno. I ako gledamo tako i samo sa te ljudske strane, čovjek nikada ne bi povjerovao da će iz neke sjemenke, iz nekoga smrznutoga i smrznute zemlje, okamenjene, da će izaći novi život. A sa suncem, sa svjetlom, sa toplinom dolazi. Uskrs je upravo simbol toga, i topline, i svjetla, i novoga života, i zbog toga ga i imamo. I slavimo. Kako sa tim cvjetanjem i sa cvjetanjem duha i prirode i svega povezujemo vatru sa Uskrsom? Postoji običaj sa paljenjem vatre? Što se tiče samoga, na sam Uskrs nema, ali na uskrsnom bdjenju, dakle, prije samoga Uskrsa, večer, dakle, prije uskrsnuća, jedan od obreda jest i paljenje vatre. Zbog čega? Dakle, vatra ponovno kao simbol topline, kao simbol svjetla, isto ono što Isus predstavlja u svojem uskrsnuću. Dakle, donosi toplinu, donosi svjetlo, tamu razgoni svojim uskrsnućem i radi toga jedan od obreda koji su pred sam Uskrs, to je takozvano uskrsno bdijenje, počinje na večer od 9 sati ili, ovisno o crkvama, dakle, kad padne mrak, da pokaže tu simboliku svjetla. Da li su bitne različite boje svijeća na samom putu do Uskrsa, samim pripremama do Uskrsa i na dan Uskrsa? Ne. Da, što se tiče svijeća, one nisu, dakle, bitne. Uglavnom, imamo kad kroz došašće, imamo takozvane 4 uskrsne svijeće koje su ljubičaste boje. Dakle, u kršćanskoj liturgiji postoje 4 temeljne liturgijske boje.
boje koje imaju svoju simboliku. Znači, bijela boja koja se slavi na Uskrs je simbol bjeline, svjetla, života i dakle, liturgija je tada u bijeloj boji. Kroz korizmu je to crvena boja. Zbog čega? Zbog toga što smo rekli da je kroz korizmu čovjek malo razmišljao i svoj patnji, razmišljao i svoj smrti, razmišljao i svoj prolivenoj krvi koju je dao za nas i zbog toga se u liturgiji i koristi dakle, crvena boja. Sljedeća boja je liturgijska zelena. To je dakle, zelenilo kao simbol ne znam, onako, života i to je takozvano slavi se kroz vrijeme, kroz godinu. I imamo još jednu liturgijsku boju, a to je boja dakle, ljubičasta, gdje sama boja ljubičasta pokazuje tu nekako žalost, žalovanje. Dakle, ljubičasta boja je boja nekako koja nas... Evo, vraća da malo razmišljamo dublje. Nije neka vedra boja, nego dakle, kroz također neka vrsta patnje i simbolike. Kako i vrijeme došašća, dakle, sve ono gdje se čovjek priprema za radost, kao što sam rekao, prolazi kroz neke tužne trenutke u životu. Kao što je vrijeme došašća priprava za Božić, za radost, tako je evo, i Uskrs. Prije Uskrsa imamo korizmu, no sama simbolika svijeća, barem u katoličkoj liturgiji, nije nužno da svijeće moraju biti određenih boja, nego svijeća samo kao simbol svjetla, kao simbol života, kao simbol rastjerivanja mraka i tame je ono što kršćani slave i u liturgiji dakle, koja se slavi. Kad se, ovo što smo malo prije spomenuli, vatru, dakle, na početku se pali vatra i od te vatre se pale svijeće gdje se onda, dakle, liturgija inače je kroz ovaj takozvani veliki tjedan, kroz vrijeme priprave do Uskrsa ovih četvrtak, petak i subotu, je liturgija najbogatija u katoličkoj crkvi. Dakle, najviše simbolike ima kroz nju. Spomenuh, evo rekao, ovu vatru i kad se ulazi, na toj vatri se pale svijeće. Crkve su tada u mraku, dakle, nema svjetla uopće, nego se ulazi sa uskrsnom svijećom, koja je simbol uskrsnuća, i diže se i kaže svjetlo Kristovo. Nakon toga, jedan vjernik od vjernika sa svojim malim svijećama, dakle, tu tamu kao rastiru i rastjeruju. Tako da, kako se ulazi u crkvu, to svjetlo Uskrsloga Isusa postaje sve jače i žarče dok ne dođe do oltara i dok se onda ne zapjeva onaj uskrsni aleluja. Da, evo spomenuli ste uskršnju sedmicu, veliki petak, četvrtak, subota. Koji su običaji na te dane? Šta se radi? Kako se priprema za Uskrs? Što se tiče dakle, ovih posebno velikog četvrtka, velikog petka i velike subote, razmišlja se prije svega onome što se događalo tih dana samom Isusu. Na veliki četvrtak je dan kada je Isus posljednji puta sa svojim učenicima blagovao posljednju večeru. Blagovao je Pasu. I upravo sjećanje na to, taj dan, dakle cijela liturgija je vezana uz taj Isusov čin. Isusov čin koji je možda, ako možemo tako reći, jedan od najvažnijih dana u Isusovom životu. Najvažniji što se tiče same crkve. Naime, na posljednjoj večeri, dakle, Isus je pokazao i ustanovio nekoliko sakramenata koji su temeljni u katoličkoj u crkvi. A to je jedan od sakramenata jest da je na posljednjoj večeri ustanovio sakramenat Euharistije. Ustanovio je svetu misu. I on na posljednjoj večeri svojim učenicima rekao: ovo je moje tijelo, ovo je moja krv. Ono što se na svakoj misi, dakle, pod prilikama kruha i vina, pretvara u Isusovo tijelo i Isusovu krv. Dakle, sakramenat, ono što kršćani svake nedjelje slave sjećanje na tu Isusovu posljednju večeru. To je jedan od temeljnih i najvažnijih sakramenata bez kojeg jednostavno crkve ne bi bilo. Drugi sakramenat koji Isus ustanovio na posljednjoj večeri, dakle na veliki četvrtak, jest svećenički rit. Dakle, jesu svećenici kojima je Isus ostavio da mogu ili da to čine njemu na spomen. Da nema svećenika, ne bi bilo ni Euharistije. Znači, oni koji su prenositelji, oni koji uprisutnjuju, koji Isusa čine živo prisutnim u crkvi pod prilikama kruha i vina, gdje prilike kruha i vina postaju Isusovo tijelo, Isusova krv, je na taj dan dakle, ustanovljeno. I radi toga, to su dva temeljna sakramenta u crkvi koja su itekako važna i zbog toga je Veliki četvrtak itekako važan. I upravo radi toga je Veliki četvrtak i takozvani dan svećenički dan jer zbog samoga ustanovljenja svećeništva i svećeničkog reda. Na Veliki petak i obredi
dakle, toga cijeloga velikoga četvrtka se razlikuju. Imamo dakle, čitanje, liturgija je puno svečanija nego li što su to obične liturgije, upravo se sjećajući se toga događaja. Na veliki petak se dakle, sjećamo onoga što je uslijedilo nakon velikoga četvrtka, to jest nakon posljednje večere. Isus je odveden u Getsemanski vrt, dakle, ne odveden, nego otišao u Getsemanski vrt. U Getsemanskom vrtu ga je njegov učenik Juda izdao i Isusa su svezana odveli u dvor velikoga svećenika. Nakon, dakle, u toj noći bio zatvoren, a na veliki petak je počelo suđenje. Kako Židovi nisu mogli nikoga osuditi na smrt, odveli su ga rimskom upravitelju, koji je, Rimljani su tada vladali predjelom Palestine, tadašnje svete zemlje, i odveli su ga, dakle, rimskom upravitelju, stranome vladaru, koji ga je mogao osuditi na smrt, jer su tražili njegovu smrt. I na veliki petak, dakle, sjećamo se onih događaja koji su se dogodili na veliki petak, a to je, dakle, Isusovo, evo, odvođenje do Pilata, Pilatovo suđenje, svjetina koja ga je vikala, tražila njegovu smrt, i Isusovo prihvaćanje križa, nošenje od Pilatovog dvora do Kalvarije, do mjesta gdje je bio razapet. Stoga je i liturgija sklopljena, ukomponirana u tome tonu da imamo ljubljenje Isusovog križa, da imamo, znači, sjećanje na to, na Isusovu muku i na Isusovu smrt, polaganje Isusa u grob, i cijela liturgija je drugačije, recimo tako, komponirana nego što su to liturgije ili mise koje imamo svaki dan. A na Veliku subotu, već sam rekao, dakle, imamo Isusa koji je u grobu, gdje onda crkva ovdje u katedrali tijekom Velike subote, klanjanje pred Isusovim grobom tijekom od petka, dakle, poslije obreda. Obredi su ovisno kako, kada, da li negdje počinju u 3 sata popodne, najčešće zbog toga što Sveto pismo ističe da je Isus i umro, dakle, u popodnevnim satima. U nekim drugim crkvama, kao što će to ovdje biti, ili kao što je to bilo ovdje u Sarajevskoj katedrali, jest da je to u popodnevnim satima, negdje u 6 sati, kad ljudi koji rade mogu doći i sudjelovati na toj liturgiji. A na Veliku subotu su, znači, obredi, ono što sam malo spominjao, simbol Krista kao svjetla, simbol vatre, unošenje svijeća i rastjerivanje mraka, i uskrsna radost, recimo, kroz Veliki četvrtak, petak i subotu, zvona u crkvama ne zvone, sjećajući se Isusove, dakle, patnje i muke, a tek onda na samo uskrsno bdijenje, kada se slavi Uskrs, svečano se zazvone zvona, svečano se zapjeva slava, svečano se zapjeva aleluja u slavu Uskrsloga Krista. Bit svih vjerskih praznika je da volimo i da poštujemo, ma koje vjere mi bile. Upravo tako, nijedna vjera, to jest Bog, ne može biti, tako što sam rekao, definicija Boga, Bog je ljubav. Bog, kako god ga čovjek nazivao, on je u sebi ljubav. S te strane, svi oblici mržnji, netrpeljivosti i bilo čega drugoga su jednostavno u potpunoj suprotnosti sa tim Bogom. I ako čovjek dolazi ili želi biti s Bogom, mora doći do ljubavi. Mora tu ljubav pokazati i drugima. Sve drugo je kriva interpretacija, kriva predodžba Boga, to jest sve drugo nije Bog. Ako želimo biti ispunjeni radošću i srećom, ali onom nebeskom, tada se moramo isprazniti od svega što onemogućuje Bogu da uđe u naše srce. Da, to su vrlo često ovakovi duhovni oci, oni koji su razmišljali ili doista približili se na jedan poseban način, živjeli tu Božju blizinu, su kroz u svojim spisima govorili da čovjek jednostavno se mora isprazniti da bi se mogao napuniti. I to je bilo koja posuda da bi mogli napuniti dobrim, mora biti prazna. Mora biti prazna da bi u nju sišla, došla dobrota. U praksi, ne znam koliko je to, ali bez toga nutarnjega ispražnjenja, bez, dakle, razdavanja, jednostavno nema mjesta, čaša koja je puna, ne može u nju više ništa stati. Dakle, nema, tek kad se čovjek isprazni, može biti spreman primiti. Tek ta otvorenost daje mogućnost Bogu da uđe i da nas ispuni. I da prave stvari sipamo u tu čašu. Upravo tako. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Evo, kažite mi samo još za kraj kako iz vaše perspektive izgleda Uskrs.
Vi ste učen čovjek, učili ste mnoge visoke vjerske škole, završili ste u Rimu jedan dio vašeg školovanja. Kako iz vaše perspektive izgleda ovaj lijepi blagdan? To je ono što meni osobno najdraži blagdan i najispunjeniji. Prije svega što i mene, evo, kao čovjeka koji je posvećen Bogu, koji je svećenik, ali koji neprestano daje i potvrđuje ono što smo govorili, da je konačno dobro pobjeđuje. Bez obzira, i posebno evo, živeći ovdje u Bosni i Hercegovini, gdje mi često padamo u pesimizam gledajući, ne znam, nija i sa ekonomske i sa političke, sa bilo kojih drugih strana, gdje čovjek može nekako otići u neki krivi pravac ili smatrati da ne može biti bolje, može. I ne samo da može, nego hoće. Potvrda toga jest upravo činjenica Uskrsa i to posvješćivanje i samome sebi. Dakle, činjenica da je Bog taj koji na kraju pobjeđuje je nešto što mi daje snage i u mojem životu i s onima gdje radim i s kojima živim. Da, to je zaista inspirativno. Nadamo se da ćete i naše gledatelje inspirisati da žive punim plućima, ali u suradnji s Bogom, tako da kažem. Bez toga život i nije život. Hvala vam puno na ovom razgovoru i još jednom sretan Uskrs vama i našim gledateljima. Hvala lijepa i vama na pozivu i još jednom ja svim gledateljima želim sretan Uskrs.